Riječanin Fran Miholjević ušao je u klasu najboljih svjetskih biciklista. Ovaj 20-godišnjak najviše je pažnje privukao osvajanjem treće etape na ovogodišnjoj utrci Giro di Sicilia. To je stvarno jedna pobjeda koja mi je promijenila život, možemo reći. Mislim da je od toga krenuo interes jačih ekipa za mene, tako da da, ta pobjeda je ona jedna koja je promijenila život i od nje, ajmo reći, sve malo poprimilo malo veću težinu što se tiče ozbiljnosti prema sportu. Pobjedu na Siciliji, ali i ostale Miholjevićeve rezultate primijetili su i ponajbolji svjetski klubovi. Bahrain Victorious ponudio mu je ugovor. Znači, upravo ta pobjeda na Siciliji je bila, ajmo reći, odskočna daska za potpis tog ugovora. Tako da sad za prvu godinu cilj mi je upoznat se sa ekipom, napredovati što više, pomoć što najbolje mogu, a onda za dalje bi već htio početi ostvarati neke svoje rezultate i svoje ambicije. Tijekom sezone, kaže, treninzi su vrlo zahtjevni, no i kada se nađe vremena za odmor, ono se oprezno koristi za regeneraciju. Čak i kada niste na treningu, to se smatra, morate se odmarati, znači nije da završite s treningom, da možete raditi što hoćete kad hoćete. Tu dosta veliku ulogu igra i prehrana. Na tjedan napravim, ne znam, 5 treninga, tako da 2 dana jesu lakša, ali opet kao što sam prije rekao, ta 2 dana se treba iskoristiti kao odmor. Značajnu ulogu u Miholjevićevoj profesionalnoj karijeri je imao njegov otac Vladimir, koji je svojevremeno ostavio trag brojnim biciklističkim uspjesima. Pa da, mislim da nije bilo njega, ne vjerujem da bi ikad ipak uopće pomislio da se od biciklizma može živjeti, a kamoli da bi se zaljubio u biciklizam kao sport. Tako da sve što znamo o biciklizmu, sve je krenulo od njega. Iako mu je profesionalna karijera vrlo rano započela i njegov talent je svjetski prepoznat, ponosan je što može predstavljati svoj grad. Što se tiče biciklizma u Hrvatskoj, nije, budimo realni, nije jako razvijen, nego nije skoro uopće razvijen. Već neko vrijeme nismo imali, zapravo u povijesti biciklizma smo imali 3 vozača u vrhu biciklizma. Ja ću biti sada 4. i jedini. Tako da sigurno tu ima određeni pritisak, ali meni to samo daje više vjetar u leđa. A s pritiskom ili ne, uspjehe kakve niže ambiciozni Riječanin Fran omogućili su trud, rad i odricanja na koje je svakodnevno pristajao. Svoju karijeru nastavlja u bahreinskim redovima, u čemu mu želimo puno sreće.